ranim godinama išao sam u prirodu slikat kakva ona u stvari jest, no to mi nije polazilo za rukom dok se nisam prepustio više sebi i slikal kak sem znal. Sada priroda više iz mene izlazi. Kombiniram sliku doma najprije na papir s olovkom, onda metnem staklo istu veličinu na crtež i na staklu slikam. Ideje mi dolaze na razne načine. U sebi stvaram sliku, o njoj dulje vremena mislim, o njoj sanjarim i kad ona sazori u meni, tada ju počnem raditi. Zapisao je u autobiografiji Ivan Generalić, otac hrvatske naivne umjetnosti i mentor drugog naraštaja takozvane Hlebinske škole. Umro je 27. studenoga 1992. u Koprivnici. Podrijetlom iz siromašne podravske obitelji, u sebi je nosio urođenu genijalnost umjetnika. Nakon susreta s Krstom Hegedušićem, profesorom Zagrebačke umjetničke akademije, 15-godišnji mladić, iznimno darovit i senzibilan, počinje sustavno slikati. Taj povijesni susret doveo je do osnutka takozvane Hlebinske škole, osebujne zajednice seljaka slikara naive. Generalić izlaže prvi put sa svojim suseljaninom Hlebincem Franjom Mrazom na trećoj izložbi grupe Zemlja u Zagrebu. Njegov slikarski opus razvijao se u nekoliko faza u kojima je različitim stilsko oblikovanim pristupom bilježio motive iz seoske svakodnevnice rodne mu Podravine. Unatoč tomu što je postao ugledan i cijenjen slikar, ostao je i dalje živjeti na selu. Nakon završetka drugog svjetskog rata, Generalić je, kao središnja umjetnička figura svojega kraja, okupio nekoliko darovitih seoskih mladića i postao njihov mentor. Bio je to početak djelovanja drugog naraštaja seljaka slikara Hlebinske škole. Generalić, koji je u međuvremenu počeo slikati na staklu, zamjenjuje idealizirane romantične prikaze ruralnog krajolika iz prethodnog razdoblja krutim realističnim motivima i prikazima izgradnje i obnove razrušene zemlje. Jedna od ključnih godina bila je 1953. kada se u Parizu u punoj zrelosti predstavio europskoj publici vrlo zapaženom samostalnom izložbom i ostvario iznimnu međunarodnu afirmaciju. U to doba okreće se mrtvoj prirodi i prepoznatljivim simboličko-fantastičnim prikazima. Na povijesnoj izložbi u Briselu uvršten je među najeminentnije slikare, a na izložbi u Bratislavi u živuće klasike naive. Zaljubljen u svoju zemlju, talentom genija, prenio je svijest o hrvatskom čovjeku daleko izvan naših granica i ispisao najsjajnije stranice povijesti umjetnosti 20. stoljeća.